Braće i sestre i dragi prijatelji istine, dobrodošli na ovaj YouTube kanal. Sponzori ovog YouTube kanala su istraživači Biblije u Hrvatskoj, a moje je evo posebno zadovoljstvo i radost da vam se i ovom prilikom obratim sa govorom koji nosi naslov Otvaranje nebeskih ustava. Otvaranje nebeskih ustava. Ključni tekst za ovaj naš govor nalazi se u knjizi proroka Malahije, treće poglavlje, pa evo ako ste u prilici da me pratite, otvorimo zajedno u vašim Biblijama. Otvorimo zajedno taj tekst, znači Malahija, treće poglavlje, 10. redak, rekli smo, jeste ključni tekst ovog govora. I tu stoji, donesite čitave desetine prinosa u riznicu, da bude hrane u mom hramu. Iskušajte me na taj način, kaže Jehova svevladar, i vidjet ćete kako ću otvoriti nebeske brane i izliti na vas obilje blagoslova. Onda iz tog, dakle, smo teksta uzeli naslov za ovaj govor, jel? Otvaranje nebeskih ustava ili nebeskih brana. Boži sluge trebali bi biti najblagoslovljeniji od svih ljudi na zemlji. Ako nisu, to je zato što žive ispod svojih prednosti. Bog ulazi u savezni odnos sa svojim narodom i nikada nije propustio ispuniti svoj dio ugovora. To je bila istina sa tjelesnom kućom Izraela i to je istina i sa nama koji smo ušli u savez s njim žrtvom. Predodžbeni Izrael mogao je biti bogat gospodnjim blagoslovima. Umjesto toga, zbog nevjernosti, nacija je bila odbačena iz Božje naklonosti i raspršena među sve narode, pogane. U našem tekstu, sad kojeg smo, braćo i sestre i prijatelji, čitali, Gospodin Bog skreće pozornost na sustav desetine koji je dao Izraelu, a kojim su se održavale vjerske funkcije nacije. Desetina je bila jedna desetina prihoda pojedinca i to je trebalo staviti u gospodnju riznicu. Ali u plaćanju svoje desetine, kao i u ispunjavanju svojih drugih obveza prema gospodinu Bogu u skladu sa zakonom, Izrael je bio nevjeran. I zbog nevjere, ljudi su bili siromašni svim onim prirodnim blagodatima koje su mogle biti njihove. Kao odgovor na njihovu pritužbu, Gospodin Bog je pozvao naciju da promijeni svoj način postupanja, svoje putove. Da odnesu svoje desetine u riznice i da ga tako iskušaju. I otkriju da je nedostatak blagoslova njihova vlastita krivnja, a ne njegova. Da je on spreman otvoriti nebeske brane i izliti blagoslove tako bogate i obilne da ih ne bi mogli zadržati. Braćo i sestre, isto vrijedi i za nas, za duhovni Izrael. Mi smo pod drugačijim savezom nego što su bili stari Izraelci. Njihov je bio savez zakona, savez s gospodinom Bogom, koji je sa njegove strane obećavao materijalne blagoslove onima koji su mu bili vjerni.
čak i trajan život svakome tko je mogao savršeno držati zakon. Prema tom ugovoru bilo je razumno da desetina njihove materijalne imovine bude posvećena gospodinu Bogu i nije bilo isprike za nepridržavanje ovog zahtjeva. Savez ovog doba, znači evanđelskog doba, kršćanske ere, je savez žrtvovanja. I pod njegovim aranžmanima nema obećanja materijalnih blagoslova. Naš je duhovni ili nebeski poziv. Potaknuti smo da, evo, ono što piše u Kološanima 3.2, Kološanima 3, redak 2, da mislimo na ono što je na nebu, a ne na zemlji. Žrtveni aranžmani našeg saveza sa gospodinom Bogom ne zahtijevaju da mu predamo samo desetinu onoga što posjedujemo, već svo naše vrijeme, našu snagu, naše talente. Izraelski narod je u velikoj mjeri hodao po gledanju, to jest do stupnja do kojeg su bili vjerni gospodinu Bogu, njihove su nagrade dolazile i bile su opipljive vrste koja se mogla vidjeti, osjetiti i cijeniti. Naš je, braćo i sestre, s druge strane, život vjere. I naše cijenjenje duhovnih blagoslova kojima nas je gospodin Bog uvijek spreman obasuti, ovisi o našem razumijevanju onoga što je obećao i našoj sposobnosti da ispravno procijenimo duhovne blagoslove kada ih uspoređujemo sa materijalnim žrtvama koje mi imamo prednost prinositi. Kroz sva stoljeća ljudska priroda se nije promijenila. Kratkovidni osobni interes, ako se vjerom ne izdignemo iznad njega, i dalje će nas zasljepljivati za stvarna i vječna pitanja života. Možda ćemo osjetiti određeni stupanj zadovoljstva, možda čak i olakšanja, što ne živimo pod savezom koji je zahtijevao desetinu. Znamo, naravno, da pod savezom žrtve gospodin Bog očekuje sve. Ali, budući da je to potpuno dobrovoljni prinos, može postojati tendencija da se gospodinu Bogu ne vrati čak ni desetina koja se zahtijevala pod zakonom saveza. Kao što smo već vidjeli, gospodnji blagoslovi u ovom dobu, znači u ovom evanđelskom dobu, u kršćanskoj eri, nisu materijalni, već duhovni. Primamo li od njega taj obilan dio koji je obećao da će otvoriti nebeske brane i izliti na nas blagoslov u tolikoj mjeri da, kako smo tamo u Malahiji čitali, možemo to još jednom pogledati, baš mi se taj izraz dopada, Malahija 3, deset, kaže: i izliti na vas obilje blagoslova.
obilje blagoslova. Primamo li mi to, brate i sestre? Postoje naravno dva gledišta o kršćanskom životu. Put kojim hodimo je uzak i često je i težak. Postoje mnoge kušnje koje treba izdržati, kušnje naše vjere. Ali čak i njih treba smatrati dragocjenom imovinom, jer nam pomažu pripremiti se za vječne radosti koje nas čekaju sa one strane zastora. Pozvani smo trpjeti. Trpjeti s Kristom. Patnja nikada nije ugodna. Ali na svoja iskustva ove vrste možemo gledati kao na blagoslove od Gospodina, jer ćemo imati prednost koju nam je dao da nadopunimo ono što je preostalo od Kristovih patnji, kako bismo mogli živjeti i vladati s njim. Evo, čitamo o tome u Kolosanima 1.24, tu čitamo o tom nadopunjavanju tih patnji, koje su još taj dio koji je znači preostao za nas kao tijelo. Kolosanima 1, redak 24. Kaže, radujem se sada u svojim patnjama za vas i na svome tijelu dopunjujem ono što preostaje Kristovim mukama za njegovo tijelo, koje je crkva. I u 2. Timoteju 2, reci 11 i 12, dalje čitamo, znači 2. Timoteju 2, reci 11 i 12, kaže, vjerodostojna je ova izjava, ako smo s njim umrli, s njim ćemo i živjeti. Ako ustrajemo, s njim ćemo vladati. Međutim, braćo i sestre, ne smijemo razmišljati o kršćanskom životu samo sa stajališta tih poteškoća. Nevolja. Ako to budemo radili, onda bi smo mogli postati, znate, žalosni kršćani, uvijek tužni, tmurni, sjetni. A Gospodin Bog želi da se radujemo. Ne, naravno da budemo kao oni klaunovi, jel? Ovoga, smiješni i tako dalje, ne u tom smislu, evo da uvijek u osmijeh, jel, od uha do uha, ovoga, nego više u smislu da budemo, da imamo u sebi trajni mir i povjerenje u njega. A to će se onda odraziti i na izraz lica, naravno. Po vjeri možemo se radovati unatoč kušnjama uskog puta. Doista, naše sadašnje baštine jesu mir i radost koje nam je Isus ostavio u nasljeđe. Evo što je rekao prema Ivanu 14.27. Ako smo njegovi, onda moramo imati to nasljeđe. Ivan 14, ako smo njegovi pravi sljedbenici, jel? Ivan 14.27, šta kaže? Što nam je ostavio kao nasljeđe? Kaže, ostavljam vam svoj mir. Dajem vam mir. Učiteljev mir i radost bili su duboko ukorijenjeni u njegovom povjerenju u nebeskog Oca. Njegovoj sigurnosti da niti jedno od svih dragocjenih Božjih obećanja neće ostati neispunjeno. Gospodar niti jednom nije sumnjao u pobjedonosni ishod božanskog plana, kako za sebe, tako i za cijelo čovječanstvo.
I ovaj kršćanski mir je naš, brate i sestro, u punoj, bogatoj mjeri, ako se samo možemo uhvatiti za ta Božja obećanja, kao što je Isus učinio. Isus je objasnio da to nije mir. Ovdje smo, vidite, isto u tom retku dalje piše, taj dio nismo čitali. To jest u redak, znači 27. Jel? Kaže, dajem vam mir, jel? Ali kaže, ne kao što ga daje svijet. Vidite ovaj izraz, ne kao što ga daje svijet. Dakle, kakav je mir kojeg daje svijet? Mir koji se u najboljem slučaju temelji na ljudskim obećanjima i ljudskoj sposobnosti da ispune ta obećanja. Ili možda mir zbog dobrog bankovnog računa ili nada da ćeš ostati u dobrom zdravlju ili sigurnost doma. To je mir kojeg svijet daje. Kako malo svijet, vjerujte, zna o istinskom miru. Onom miru koji nadilazi ljudsko razumijevanje. Miru koji prebiva u kršćanskom srcu, usprkos nemiru i kaosu kojima smo okruženi. I usprkos nestanku svih zemaljskih sigurnosti i radosti. Čovjek svijeta radi, trudi se cijeli život sa nadom da će pronaći sigurnost i posljedični mir uma i srca, ali rijetko kada postigne taj cilj. Čak i kod onih koji su, ajde da kažemo, mjerljivo uspješni, njihov je mir kratkotrajan i često narušen sumnjama i strahovima. Kako smo doista bogati mi, braćo i sestre, koji smo ušli u savez žrtve sa Gospodinom. Ali bitno je ispuniti naš dio ugovora. Ako želimo nastaviti uživati u pljuskovima nebeskih blagoslova koji nas čine tako bogatima. Isus je ovako rekao, isto ovdje u Ivanu, samo u 15. poglavlju, Ivan 15, ovako u 10. retku. Kaže ovako, ako, pazite, to je uvjet, znači moramo ispuniti naš dio ugovora. Kaže, ako budete izvršavali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja izvršio zapovjedi svoga oca i ostajem u njegovoj ljubavi. I onda dodaje u 11. retku. Ovo sam vam rekao da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Da, kao što su materijalni blagoslovi koje je Gospodin Bog bio voljan dati tjelesnom Izraelu ovisili o njihovoj vjernosti, tako mir i radost koji mogu i trebaju biti naši ovise o, dakle, držanju ili bolje reći ispunjavanju našeg dijela ugovora u tom našem savezu. Poslušnost zapovjedima koje je Isus dao. Tu smo čitali, ako budete izvršavali moje zapovjedi. A koje su to zapovjedi? Koju je zapovjed, evo recimo, Isus dao? Isus je to jasno rekao ovdje u Ivanu 15, vidite, redak 2. Znači, Ivan 15, redak 2. Da vidimo koja je to zapovjed. Koji je to naša, da kažemo, klauzula ugovora koju mi trebamo ispuniti, jel, da bi dobili to sad o čemu smo govorili. Znači, Ivan 15:2 kaže, on, znači otac Jehova Bog koji je vinogradar, kaže, on uklanja svaki izdanak na meni
koji ne donosi plod. A svaki koji donosi plod, obrezuje i čisti da donese još više plodova. Postoji mnogo detalja i granjanja u izvršavanju ove zapovjedi, ali u stvarnosti ona uključuje sve što Gospodin očekuje od svog naroda tijekom sadašnjeg evanđelskog doba. Naš savez žrtve sa Gospodinom Bogom uključuje privilegiju voljeti našu braću baš kao što je Isus ljubio nas. A Isus nas je toliko ljubio da je položio svoj život za nas. Onda i mi trebamo polagati svoje živote za braću. Djelo Gospodinovo tijekom ovog evanđelskog doba je poziv i priprema braće da žive i vladaju s Kristom. U Otkrivenju 19.7. redak to se opisuje kao žena koja se priprema. Tamo se govori o ženi koja se priprema za svadbu, za vjenčanje. Kada je Isus zadužio svoje učenike da idu po cijelom svijetu i propovjedaju evanđelje, veliki je cilj bio odabir i priprema te klase nevjeste. Prema Otkrivenju 21, reci 2, 9 i 10 i 22, redak 17. Ovo djelo u korist braće zahtijevalo je žrtvu. Žrtvu svih koji su ga izvršavali. Znači, od strane svakog pravog kršćanina koji je izvršavao to djelo. Time se očitovala njihova ljubav jednog prema drugome. Istina, naša ljubav prema braći ne prestaje sa naporima koje ulažemo da dopremo do njih sa evanđeljem. Kada čuju poruku i prihvate je, te zajedno sa nama uđu u savez sa Gospodinom, u savez žrtve, i dalje im je potrebna naša ljubav. Ljubav koja će biti strpljiva sa njihovim slabostima i učiniti sve što je moguće da im pomogne na uskom putu, izgrađujući ih u našoj presvetoj vjeri i, naravno, kada to možemo, čuvajući ih od vatrenih strijela velikog neprijatelja Sotone. Ukratko, imati ispravnu ljubav prema našoj braći i sestrama, vrstu ljubavi kakvu je Isus očitovao, znači da ćemo osjećati svoju odgovornost prema njima, kako u širenju evanđelja, po kojem su oni dosegnuti i koje ih čini našom braćom, tako isto i u pomaganju tima istima nakon toga. U gotovo svakom udruženom naporu ljudska je tendencija dopustiti nekolicini da preuzme odgovornost dok većina sjedi sa strane i klima glavom sa ono da, odobrava, jel? Ali ne čineći ništa više od toga. Ovo, braćo i sestre, nije Gospodinova priprema niti volja za njegov narod. Ne. Svatko tko je ušao u savez s Gospodinom Bogom, u savez žrtve, smatra se odgovornim za vjernost tom savezu. Ne možemo biti pobjednici niti uživati u bogatstvu Božjih blagoslova jednostavno zato što smo samo članovi crkve. Moramo biti kao pojedinci vjerni, razumijete?
Neće nas spasti to što smo dio crkve ili eklesije. Gospodinu je, braćo i sestre, drago da surađujemo u pokazivanju te naše požrtvovne ljubavi prema braći. Primjer za to jeste priprema koju je on napravio za svoj narod, a to je da se sastaju zajedno kao eklesije ili mjesne crkve, lokalne crkve. U nominalnim kršćanskim krugovima ovo je znatno iskrivljeno, tako da se svećenstvo smatra glavnim poslužiteljem, dok laici prisustvuju sastancima samo da bi bili posluženi. Ovo je pogrešno gledište. U pravoj crkvi svaki posvećeni sljedbenik učitelja je sluga. Svaki pojedini kršćanin dužan je položiti svoj život za braću. Istina, neki mogu biti izabrani da poučavaju ili javno potiču i tako dalje, ali to druge ne oslobađa odgovornosti da budu sluge. I kako su bogati gospodinovi blagoslovi za one koji zastupaju i prakticiraju ovo gledište. Oni koji se druže sa gospodinovim narodom sa mišlju da služe kao i da budu služeni su oni koji primaju najbogatije blagoslove. U Novom Zavjetu mnogo se govori o općoj suradnji među braćom. Eklesije u ranoj crkvi bile su više ili manje u međusobnom kontaktu kroz službu apostola i drugih, iako je širenje evanđelja i izgradnja braće bilo ograničeno mjerom u kojoj su službenici crkve mogli putovati od mjesta do mjesta i također o davanju osobnog svjedočanstva o božanskom planu koji je usredotočen na Krista Isusa. Danas živimo u drugačijem svijetu. Evanđelje se još uvijek može širiti osobnim svjedočanstvom svetih u njihovim zajednicama i eklesijama, ali njegovo objavljivanje nije ograničeno na ove pojedinačne napore. Preko tiskane stranice i preko, evo recimo, YouTube-a i drugih medija i televizije i radija također, poruka se može prenijeti naširoko i nadaleko, ali to je moguće samo općom suradnjom posvećenih. Evo, ja ću vam dati jedan primjer, recimo konkretno ovaj YouTube kanal postoji upravo zahvaljujući toj općoj suradnji. Dakle, više braće je, znate, uključeno u, da kažem, cijeli ovaj projekat. Ja, evo, činim svoj dio, dakle, snimajući ove video uratke i stavljajući ih na ovaj, dakle, YouTube kanal. Ali to je samo dio, znate, posla. Postoje drugi koji rade u pozadini, koji, evo, neki čak prilažu novčana sredstva da bi se ovaj YouTube kanal mogao oglašavati, da bi mogao, dakle, dolaziti. Mi imamo, recimo, mjesečno dobijemo negdje otprilike oko 50-60 u prosjeku novih pretplatnika. To je otprilike po dva nova pretplatnika svaki dan. A sve zahvaljujući oglašavanju, što je isto jedan, recimo, brat iz Amerike, jedan primjer, čisto govorim da vam smo opišem kako ide ta suradnja. On, recimo, to radi, drugi, opet druga braća daju novčana sredstva
jer to se plaća, to košta da bi se moglo oglašavati. Slično je recimo i s našom web stranicom koju imamo isto tako ovdje u Hrvatskoj, jel? Ja isto recimo osobno činim svoj dio, onda ima jedan drugi brat u Rumunjskoj koji isto čini svoj dio, onda postoje opet druga braća. Mislim, hoću vam samo reći, vidite koliko toga ovisi o toj, dakle, ovoga, nije znači ograničeno, rekao sam, na pojedinačne napore, nego općom suradnjom posvećenih. Prorečeno povećanje znanja koje je omogućilo ovo šire objavljivanje istine, nedvojbeno je, dakle, božanskom providnošću zaista i ne možemo, a da ne mislimo, što? Pa da gospodin želi da se, vidite sad, sve to koristi, ti tehnološki izumi i taj tehnološki napredak, da se koristi za objavljivanje dobre vijesti o kraljevstvu. Osjećamo li svi svoje odgovornosti onako kako bismo trebali u vezi sa ovim većim radom crkve sada na kraju doba? I premda tiskana stranica, recimo brošure, knjige, traktati, kružna pisma i tako dalje, i ovaj YouTube kanal, na primjer, onda televizija, radio, internet, premda znači sve to zajedno omogućuje širenje istine i to zaista naširoko i nadaleko kao nikada prije u povijesti, glavni cilj naših žrtava u vezi sa tim i dalje je služenje braći. Dakle, mi ovo sve radimo ne zato što mislimo da je vrijeme da se obrati svijet, kao što recimo naši prijatelji Jehovini svjedoci misle. Pa su zato napravili, oformili takvu jednu organizaciju, jer dakle oni su počeli misliti da je Božja volja da oni trebaju da obrate svijet. Da bi to mogli, napravili su jednu kolosalnu organizaciju. I nisu jedini. Samo sam ih naveo kao primjer. Tu su i Adventisti sedmog dana i mnogi drugi. No, mi tako ne razumijemo Božji plan. Mi znamo da sada nije Božje vrijeme da se obrati svijet, nego je njegovo vrijeme da kroz istinu pozove one koje poziva da budu Kristovi subaštinici. To bi trebala biti naša glavna svrha u objavljivanju dobre vijesti. Uzgred rečeno, dok istina izlazi kroz sve ove kanale koje sam spomenuo, kako bi dosegla i služila braći i onima koji će postati braća, naravno da je dato svjedočanstvo svijetu, to je jasna stvar i mi se tome također radujemo. Danas diljem zemlje ima mnogo gospodinove braće koja su se odazvala pozivu istine, neki od njih prije mnogo godina. Kroz okolnosti nad kojima nisu imali kontrolu, izgubili su kontakt sa drugima jednako dragocjene vjere. Do njih se još uvijek dolazi općim objavljivanjem istine, osobito ako se širi ovako preko medija kao što recimo YouTube, zatim televizija, radio i tako dalje. Ja znam evo neke koje smo mi pronašli upravo zahvaljujući ovom YouTube kanalu. Distribucija traktata i druge literature također služi da se pronađe neke od ove naše braće. Također znam jednako tako neke koji su sada sa nama u recimo našoj eklesiji zahvaljujući tome. I naravno kakva se radost donosi u njihove živote, to će oni sami posvjedočiti ovoga kada se mogu družiti sa onima koji su jednako dragocjene vjere. I vidite, kada vidimo tu radost na njihovim licima, tih isti, pa to povećava našu vlastitu radost u gospodinu.
To je, vidite, jedan od načina na koje gospodin Bog otvara nebeske brane za naš blagoslov. Jedan od načina na koje on to čini. Svaki učiteljev sljedbenik prosvjetljen istinom zna da je njegov život posvećen gospodinu i njegovoj službi. Svi znamo da gospodin ne traži samo desetinu onoga što imamo, nego sve što imamo i što jesmo. Ipak, sa vremena na vrijeme postoji nenamjerna neodređenost oko našeg posvećenja, koja ima tendenciju poraziti njegov cilj. Znamo da trebamo služiti gospodinu. Znamo to. Spremni smo podnijeti bilo kakvu žrtvu kako bismo to učinili. Ali kako to učiniti? Rekli smo, Simona, na vrijeme se može pojaviti ta nekakva nenamjerna neodređenost. Ono, kao ne znam šta učiniti, kako učiniti. Koji su neki, evo, od praktičnih načina na koje možemo platiti svoje desetine gospodinu i tako se radovati blagoslovima koje će on izliti na nas kada otvori te nebeske brane? Znate, ima jedna izreka, gdje ima volje, ima i načina. Gdje ima volje, ima i način. Zapravo, često se pokaže da postoji mnogo načina. Nakon što smo sve dali gospodinu, kako da naš prinos bude od praktične koristi drugima? Prvo, naravno, a to je istina u životu svakog kršćanina, je naša odgovornost prema našim obiteljima, onima koji ovise o nama. Gospodin želi da se ta odgovornost vjerno izvrši. On to smatra kao da je to učinjeno njemu. Mnogi su posvjedočili o bogatim blagoslovima koji su bili njihovi kao rezultat nastojanja da se brinu za svoje vlastite okom usmjerenim na slavu Božiju. Znači da kroz to proslave Boga. Ali u slučaju braće ostaje nešto od vremena ili sredstava nakon što njihove odgovornosti prema vlastitoj obitelji budu pravilno i vjerno izvršeno. Što možemo učiniti sa ovim viškom vremena ili energije ili sredstava za koja smo se obavezali da ćemo ih izravno posvetiti služenju gospodinu? Konačni odgovor na ovo pitanje mora naravno pronaći svaki pojedini svetac Boži. Nitko od nas ne bi se trebao usuditi reći drugom bratu ili sestri što mora činiti u službi gospodinu. Sve što možemo učiniti je ukazati na ono što su drugi učinili i na mogućnosti koje postoje za pružanje praktične službe. Postoji privilegija davanja našeg osobnog svjedočanstva o istini onima s kojima dolazimo u kontakt. Gospodin ne bi želio da postanemo neprihvatljivi drugima, ali uvijek postoji, znate, mogućnost da izgovorimo tu riječ u pravo vrijeme koja je često tako učinkovita, kao zlatne jabuke u srebrnim posudama, piše u izrekama 15, redak 23 i također izreke 25, 11 redak. To nešto košta. To nas može koštati prijateljstva ili našeg ugleda.
ali ovo je dio onoga što smo posvetili gospodinu. I kako će se naša srca radovati ako budemo nastojali čak i na ovaj mali način da obznanimo hvale onoga koji nas je pozvao iz tame u svoje čudesno svjetlo. Prema 1. Petrovoj 2, redak 9. Braća i sestre mogu otkriti da mogu dobro iskoristiti nekoliko traktata o kraljevstvu. Mogli bi smo se naći u poziciji da šaljemo, ja znam neke, recimo, imate, to izlazi u raznim novinama, oni koji su izgubili svoje voljene, znam da je bilo u nekim novinama, Večernji list, ne znam da li to još uvijek izlazi, ta rubrika gdje je tamo, baš sam znao to prije vidjeti, jel, imate imena i prezimena, oni koji su preminuli, na primjer, i dakle onda njihova rodbina ožalošćeni, i onda neki su si uzeli za cilj da pišu pisma utjehe i onda prilože u neki traktat u to pismo, jel, i pišu onda takvima, jel, nađu njihove adrese na imeniku, na internetu postoje imenik, nađu se adrese i onda pišu takvima utješna pisma, jel. Da. Ili recimo, na primjer, mogli bismo biti u poziciji da ugostimo jednog od putujućih govornika i da se organizira sastanak u našem domu ili u maloj dvorani gdje bi mogla biti pozvana javnost. Znači, može se organizirati neki javni sastanak i evo ti onda možeš svoj dom staviti na raspolaganje. Na primjer, kažem to čisto. Recimo, ako se taj vid službe, dakle, kad je riječ o takvom vidu službe. Osim ovih mogućnosti koje sam spomenuo, mogli bismo otkriti da bismo mogli pomoći u podršci općim naporima, recimo, evo, kroz ovaj YouTube kanal, rekao sam, jer to isto košta, znate, ima, dakle, za to oglašavanje i da, dakle, svi ti videi dopiru, znate, do javnosti u cijeloj Hrvatskoj, jel? I također web stranica koja se oglašava putem Googla, onda tiskanje literature, to sve znači košta i mi možemo, evo, u tom pravcu također dati jednu podršku tim, dakle, općim naporima. Svi mi, znate, ponekada osjećamo da postoji tako malo što možemo učiniti, da onda, znate, postoji mogućnost da na kraju ne učinimo ništa. Ovo nije pravi način postupanja. To nije pravi put. Čak i kad bismo, pazite ovo, čak i kad bismo sve svoje vrijeme, evo recimo kao ja sam trenutno u takvoj poziciji, kad bismo sve svoje vrijeme mogli staviti izravno u gospodinovu službu, i čak i kad bismo bili posebno talentirani po nekoj liniji koja bi se mogla koristiti u ovim općim nastojanjima širenja istine, ili kad bismo imali milijune eura koje bismo mogli potrošiti za gospodina, i dalje, upamtimo to, i dalje bismo bili beskorisni sluge. Zapamtimo, braćo i sestre, i uvijek to imajmo na umu, da gospodina ne zanima koliko možemo učiniti za njega, nego samo da učinimo sve što možemo. Oni koji imaju samo nekoliko minuta dnevno koje mogu provesti u službi gospodinu ili nekoliko novčića koje mogu posvetiti njemu, jednako su ugodni u njegovim očima kao i oni koji mogu učiniti i dati više. Ako je udovički obol sve što imamo, to je jednako vrijedno u gospodinovim očima kao i svi oni koji imaju više za dati. Ako dajemo sve od sebe, svaki dan posvećujući sve što možemo,
njegovoj službi, pokazujemo vjerodostojnost, autentičnost našeg posvećenja i stavljamo se u red za one pljuskove blagoslova koji neprestano teku sa nebeskih brana, za one koji vjerno donose svoju desetinu u riznicu duhovnog hrama. Ako živimo tamo gdje imamo prednost družiti se sa drugima jednako dragocjene vjere, tada ćemo htjeti biti budni i pružiti što god možemo, znači izravnu službu za njihovo ohrabrenje i blagoslov. Htjet ćemo revno surađivati u svim općim aktivnostima koje crkva podupire. Htjet ćemo biti vjerni u našem prisustvovanju na sastancima i pomoći koliko god je to moguće na, dakle, tim, pogotovo gdje su ti sastanci, jel, na kojima se, znači, održavaju studiji i također na kojima se daju svjedočanstva. Sve su to, braćo i sestre, prednosti služenja koje će, kada se vjerno koriste, povećati našu vlastitu radost u Gospodinu, vjerujte. Ne postoji istinitija izreka od one koju je Pavao pripisao Isusu. Zapisana je u Djelima 20:35 redak. Želimo to pročitati. Znači, Djela 20, redak 35. Blagoslovljenije je davati nego primati. To je tako lako previdjeti. Koliko smo skloni razmišljati o našem odnosu prema Gospodinu i prema istini i prema braći, samo sa stajališta prednosti koje mi dobivamo. Što ja dobivam? Ali ovo je siguran put u duhovno siromaštvo, brate i sestre. Kada dobijemo gledište sadržano u našem savezu žrtve i počnemo tražiti načine i sredstva davanja i služenja, korištenja svega za blagoslov drugi, tada ćemo imati pravu radost u Gospodinu i, dakle, utvrdit ćemo za naše živote, da su to životi kršćana koji teku u beskrajnoj pjesmi. Koliko li je to stvarno, braćo i sestre, istina? Božja obećanja nama kao pojedincima su uvjetna. Znači, postoje uvjeti. On je poduzeo sve što je potrebno za naš blagoslov. Na nama je da prihvatimo njegovu milost ispunjavanjem uvjeta. Nije stvar u stjecanju božanske naklonosti. Da jest, onda to uopće ne bi bila milost. Sve što možemo učiniti u poslušnosti Gospodinovoj volji samo je stvar pokazivanja našeg cijenjenja onoga što je on učinio za nas i što će nastaviti činiti ako mi damo sve od sebe u ispunjavanju našeg dijela ugovora, našeg tog saveza u kojeg smo ušli, saveza žrtve. Apostol Pavao je napisao ovako u Hebrejima 4, redak 1, vrlo otrežnjavajuće riječi. Hebrejima 4, redak 1. Budući da obećanje o našem ulasku u njegov počinak, to je taj konačni počinak u kraljevstvu sa one strane zastora, još vrijedi, budimo oprezni da ga nitko od vas ne propusti. Kako bi nam se to moglo desiti?
da to propustimo. Pa očito se misli da bismo mogli zaobići uvjete vezane uz obećanje. Ne ispuniti to, naš dio ugovora. Ovdje u ovom sad tekstu kojeg smo čitali, Pavao posebno govori o počinku vjere koji je obećan svakom sljedbeniku učitelja. Naravno, mi taj počinak, ja sam istaknuo, ja sam rekao kad sam čitao konačni počinak, u stvari taj se počinak sastoji od dva dijela. Mi već sad ulazimo u taj počinak, znači u Kristu, jel? A konačni je sa one strane zastora u nebeskom dijelu kraljevstva. Pitanje svakome od nas, uživamo li u tom počinku kako bismo trebali? Uživamo li u njemu? Osjećaš li u sebi taj mir koji nadilazi ljudsko razumijevanje? Ako ne, bilo bi dobro ispitati se kako bismo otkrili u čemu ne uspijevamo živjeti u skladu sa našim savezom. Ne uspijevamo donijeti sve svoje desetine u riznice hrama. Kao što sam rekao, Bog je napravio sve za naš blagoslov. I naši životi, kao novih stvorenja, trebali bi biti puni i bogati, preplavljeni mirom i radošću u Gospodinu. Ja ću navesti sada blagoslove. Poslušajte, molim vas. I dok budem navodio to, neka se svatko od nas pita, molim vas, ovo je jako dobar trenutak da se preispitamo. Svatko od nas, ja prvi. Da li to imamo ili ne? Kroz Kristovo otkupiteljsko djelo dana nam je haljina pravednosti. Duh Sveti nas vodi i tješi. Anđeli su postavljeni za naše službujuće duhove, a za njih je Isus rekao da uvijek gledaju lice našeg Oca koji je na nebesima. Četvrto, Bog nam je dao svoju riječ. I u njoj nalazimo njegovu volju za nas i njegov plan za svijet. On je osigurao naše međusobno zajedništvo. U ovo vrijeme učiteljeve druge prisutnosti, on nas je posebno poslužio sa hranom u pravo vrijeme kako bismo znali značenje kaotičnih događaja u svijetu sa kojima smo okruženi. Dao nam je jamstvo da nas neće zadesiti nikakvo zlo, da nas nijedan neprijatelj, bez obzira koliko lukav ili zastrašujući, ne može oteti iz njegove ruke pune ljubavi. On je obećao da će biti naše utočište i tvrđava, bedem protiv svih protivničkih sila koje nastoje poremetiti njegov plan i uništiti njegovo sjeme obećanja, prema Galačanima 3:29. redan. On je rekao da neće uskratiti nikakvo dobro onima koji hode čestito, to jest ništa što bi bilo dobro za nas kao nova stvorenja u Kristu Isusu, prema Psalmu 84.11. stih. On nas je uvjerio da će sve raditi zajedno za naše dobro, da će svako iskustvo, bilo radosti ili tuge, postati prednost, obogaćujući naše živote i povećavajući našu radost u Gospodinu, prema Rimljanima 8, redak 28. Brate i sestre, što bismo više mogli tražiti? Što bismo više mogli tražiti? Sve te pripreme pune ljubavi su za nas.
da nas učine bogatima u miru i radosti gospodnjoj. E sad, držimo li mi kroz vjernost našem savezu otvorene nebeske brane, da nas životodajne vode božanske milosti, milosrđa i snage mogu svakodnevno osvježavati i održavati nas jakima? Jako dobro pitanje za svakoga od nas. Ako želimo uživati u Božjoj milosti, moramo svakodnevno ići k prijestolju milosti. Ako želimo znati njegovu volju, moramo proučavati njegovu riječ i paziti na njegova obećanja. Ako želimo imati mir i spokoj srca, moramo vjerovati njegovim obećanjima i pridržavati se uvjeta koji su uz njih vezani. Na svakom koraku kršćanskog životnog puta postoji nešto za sljedbenika učitelja. Zajedno, kad sve sažmemo, to znači polaganje naših života u božanskoj službi. I dok to činimo, radujemo se zasluzi krvi koja našu žrtvu čini prihvatljivom. Uživamo u Božjem jamstvu da će nas voditi i pomoći nam, da će se njegova snaga usavršiti u našoj slabosti. Božjom milošću u Kristu Isusu zaista možemo reći da smo ušli u duhovnu zemlju obilja, duhovni raj. Ostanimo u njemu, dajući gospodinu sve što smo se zavjetovali činiti. Tako će nebeske brane ostati otvorene kroz sve dane našeg zemaljskog proputovanja, a obilan ulazak u kraljevstvo bit će osiguran kada stignemo do kraja puta. Amen.